4517 gledatelja stiglo je na dvoboj osmog kola HT prve lige između Hajduka i Šibenika, dvoboj kojeg nisu mogli vidjeti 8,5 godina koliko su Šibenčani proveli u nižim razredima hrvatskog nogometa. Hajduk je u ovaj dvoboj ušao kao peti na tablici s utakmicom manje, ali i sa izostankom Stanka Jurića zbog kartona i Ivana Dolčeka kojeg nije bilo zbog ozljede. U goste stigao Šibenik, posljednji sastav lige sa 4 boda, sa jednom pobjedom, jednim remijem i sa 5 poraza koji su svi bili vrlo, vrlo bliski, vrlo neizvjesni. Samo im je Osijek uspio odnijeti bodove s pobjedom većom od gola razlike. U ovom dvoboju ušao je Hari Vukas sa svojim najjačim sastavom na raspolaganju. Žajro Đurčo i Dijaman Takos bili su u napadu. S druge strane, kod Šibenika promjena sustava, odlučio se Krunoslav Rendulić na igru sa trojicom u posljednjem redu. Mesa, Panđa i Bilić bili su obrana Šibenika, dok je debitirao u vrhu napada kolumbijac Jefferson. Već nakon 30 sekundi Hajduk je imao veliku priliku da dođe u vodstvo. Caktaš se pojavio u kaznenom prostoru sam, ali je pucao ravno u Labrovića. Sljedeću priliku čekali smo do 18. minute kada je Bulat gurnuo dobar pas za Kvesića. Njegov ubačaj skida obrana Hajduka ispred Ćurića. U 25. velika prigoda za goste. Nakon ubačaja iz kuta Posavcu ispada lopta ravno pred Panđu. Njegov pokušaj na prazan gol uspjeva blokirati obrane i poslati u korner. U 29. je prijeti Caktaš sa 25 metara, ali njegov pokušaj ide preko gola. U 34. Šibenik dolazi u vodstvo. Hajduk je izgubio loptu na sredini terena. Jefferson odmah gura sa hitija u priliku, a igrač Hajduka na posudbi u Šibeniku postiže gol pored nemoćnog Posavca. Do kraja prvog dijela nije bilo većih prigoda. U drugi dio ušli su jedan i drugi sastav sa zamjenama. Umjesto Jeffersona kod Šibenika je u igru ušao Deni Jurić, a kod Hajduka je umjesto Čujića u sredinu ušao Atanasov. Hajduk je pritisnuo na početku drugog dijela i prvu priliku imao u 49. minuti kada je sa ruba kaznenog prostora pokušao Caktaš. Njegov udarac odlazi iznad gola. U 51. velika prilika za Šibenik. Ampem je dobio prigodu ići 1-1 protiv Dimitrova. Pronašao je prostor za udarac i pogodio vratnicu. Minutu kasnije odgovaraju domaćini. Caktaš puca sa 10 metara. Labrović je spreman. U 54. je Marko Bulat kreće u solo prodor kojeg u posljednji trenutak uklizavanjem zaustavlja Dimitrov. U 57. opet prijete domaćini, nakon ubačaja iz kuta pokušao je Žajro glavom, lopta odlazi preko grede. Još jednu prigodu u 59. ima Šibenik. Pajić je ubacio sa desne strane, Vušković je izbio ispred Jurića, lopta je otišla u korner koji nije bio dosuđen. I onda u 65. minuti domaćini traže 11-terac, nakon ubačaja sa desne strane, lopta pogađa Sahitija u ruku. Nakon VAR provjere sudac Zebec pokazao da se igra dalje. U 70. Hajduk prijeti iz slobodnog udarca, pokušao je Đurčo, nije bilo daleko, ali lopta ide preko gola. U 74. nova prigoda za Šibenika, opet iz prekida nakon ubačaja iz kuta i pokušaja glavom, spreman je Posavec koji lako lovi tu loptu. U 81. sa 20 metara pokušava Atanasov, Labrović je spreman da bi u sudačkoj nadoknadi Hajduk imao još jednu dobru prigodu. Vušković je pokušao glavom nakon ubačaja s lijeve strane, ali Labrović još jednom spreman. Tek treći put u povijesti dolazaka na Poljud Šibenik je došao do pobjede 1-0 koje je sastav Krunoslava Rendulića odvodi u sredinu ljestvice. Hajduk nakon ovog poraza u sljedećem kolu bi trebao igrati protiv Lokomotive, dok Šibenik kod kuće dočekuje Dinamo. A je, ja bih rekao, prije svega bi čestitao Šibeniku na dobroj igri, na zasluženoj pobjedi, a mi smo od starta, osim te situacije koju, kako smo je riješili, tako je u biti, ona, neću reći usmjerila cijelu utakmicu, ali pokazala je da jednostavno smo bili totalno van ritma
i u pristupu i u igranosti i u svemu. Znači, kašnjenje u svakom duelu, kašnjenje u svakom pasu. Jednostavno nismo uspjeli povezati nešto suvislo. Pokušavali jesmo, međutim, kad uđeš tako u utakmicu, kad te ne ide, poslije uđeš i u nervozu, jednostavno od početka ništa nije štimalo, pokusavali smo rotirati, u poluvremenu dignuti igrače, ukazati na neke stvari, međutim, jednostavno, koda je danas to trebalo tako biti, a u biti nije trebalo tako biti, ali šta mogu reći? Razlog je bio taj što je Caktaš jest polušpica, ali on je jako dobro dolazi iz drugog plana i dobro igra između linija, tako da ideja bila da, odnosno znali smo, pretpostavljali smo da će on se pojaviti kao druga špica, pa faktički smo tu preklopili, znači imali smo 3-2 jednog viška i onda je ovo sve bilo preklopljeno, tako da to je bila ideja. Isto tako igrači koji krilni dobro ulaze isto između linija i faktički ti dolaze na stopera, onda tu nema neke prevelike trke, to smo dobro iskoristili. Uzeli smo 3 boda, čestitke momcima na zaista dobroj igri, bili su svi maksimalni, tako da mislim da našoj pobjedi nema zamjerke.